Poštovani gledatelji, želimo vam dobro veče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja ukratko izdvajamo. Prema informacijama koje je Federalno ministarstvo zdravstva dobilo od Ministarstva civilnih poslova BiH, kroz COVAX mehanizam se krajem januara, odnosno početkom februara, očekuje isporuka prvog manjeg kontingenta cjepiva protiv COVID-19 proizvođača Pfizer u Bosnu i Hercegovinu. Ovo cjepivo je dobilo privremenu dozvolu za upotrebu od strane Evropske agencije za lijekove, saopćeno je iz Federalnog ministarstva zdravstva. Federacija BiH je kroz COVAX mehanizam u prvom krugu nabavke osigurala 800.000 doza vakcina, koje će se nakon prve početne isporuke, koja se očekuje krajem mjeseca, odnosno početkom idućeg mjeseca, dalje sukcesivno dostavljati. U narednom periodu u isporukama se očekuju i cjepiva drugih proizvođača koji imaju ili će imati odobrenje Evropske agencije za lijekove. Prioritetna skupina za primanje prvih cjepiva koje stignu u Federaciju BiH su zdravstveni djelatnici i štićenici, kao i osoblje domova za zbrinjavanje starijih osoba. Federacija BiH je opredjeljena za primjenu kvalitetnih i sigurnih cjepiva, koja su dobila odobrenje za upotrebu od strane najviših regulatornih tijela za lijekove u Evropskoj uniji, navodi se u saopćenju Federalnog ministarstva zdravstva. Pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez ranije je potvrdio da Federacija BiH spremno dočekuje prve doze vakcina koje bi između 18. januara i 10. februara trebalo da stignu u Bosnu i Hercegovinu. Građani su ovih dana u nedoumici da li je premija iz 2020. godine i dalje važeća ili ne. Kako je potvrdila Nermina Ćemalović, ministrica zdravstva Unsko-sanskog kantona, premije koje su uplaćene u prošloj godini važe do donošenja nove odluke. Skupština još nije usvojila odluku o visini premije. Sve do tada je na snazi, znači primjena premije koja je uplaćena za 2020. godinu. Dakle, Ministarstvo zdravstva, mi smo uputili akt Zavodu zdravstvenog osiguranja sa napomenom da se oni koji su uplatili premiju za 2020. godinu, da se to poštuje u 2021. godini sve do momenta dok Skupština ne usvoji odluku o visini premije. BiH entitet Republika Srpska danas obilježava 9. januar kao dan RS-a. Ustavni sud Bosne i Hercegovine taj dan je proglasio neustavnim. Uprkos tome, današnji dan biće obilježen u gradovima i općinama ovog entiteta. Podsjećamo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine u martu 2019. godine je kao neustavan osporio današnji datum. Potpredsjednik ovog BiH entiteta, Ramiz Salkić, nekoliko puta je upozorio da je insistiranje vlasti BiH entiteta RS-a na obilježavanju 9. januara kao dana entiteta neustavno, nezakonito i nemoralno, te u nekoliko navrata pozvao visokog predstavnika u BiH Valentina Incka da preduzme sankcije protiv organizatora tog obilježavanja. Udruženje logoraša općine Sanski most oglasilo se saopštenjem povodom 9. januara, neustavnog dana entiteta RS-a, koje u nastavku prenosimo u cijelosti. 9. januara 1992. godine politički predstavnici srpskog naroda donijeli su odluku o proglašenju takozvane Republike Srpske Bosne i Hercegovine. Ideja za stvaranje takve tvorevine bila je zasigurno rađena mnogo ranije i samo se čekala prilika da se krene u realizaciju. Da bi se došlo do željenog cilja, trebalo je svim silama, svim metodama najgrubljeg fašizma u periodu od 1992. do 1995. sprovesti sva klanja, sva protjerivanja, sva silovanja, sva rušenja i danas, 29 godina poslije, oni govore o RS-u kao o nečem potpuno prirodnom i realnom. Posljedice toga što se danas zove Republika Srpska jeste izvršen i presuđen genocid, logori, silovanja, masovna ubistva, ubistva djece i staraca,
masovne grobnice i etnički čist prostor koji je i sam bio cilj. Samo u našoj općini u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu protjerano je 35.000 nesrpskog stanovništva, ubijeno je 785 civila, bilo je 25 masovnih grobnica i više pojedinačnih. Kroz 23 logora prošlo je više od 5.000 logoraša. Unatoč tome što već imamo presude za sve vrste ratnog zločina, pa i zločin genocida, osuđene ratne zločince Radovana Karadžića, Ratka Mladića i druge, današnji predstavnici srpskog naroda u Bosni i Hercegovini namjerno zaboravljaju sve te činjenice koje uvijek svjedoče da se radi o fašističkom projektu i fašističkoj tvorevini. Mi preživjeli bivši logoraši smo dobro zapamtili na koji način je stvarana republika, nikada je nećemo priznati i prihvatiti kao realnost. Za naredni ponedjeljak najavljeno je održavanje konstituirajuće sjednice općinskog vijeća Sanski most na kojoj bi novoizabrani vijećnici trebali imenovati novo rukovodstvo kao i ostala radna tijela ovog zakonodavnog organa za naredni četverogodišnji mandatni period. Na konstituirajućoj sjednici će biti predstavljen izvještaj sekretara općinskog vijeća o provedenim lokalnim izborima i konačnim izbornim rezultatima, nakon čega će novo izabrani vijećnici potpisati svečane izjave čime stiču prava i dužnosti općinskih vijećnika. Također bit će izabran predsjedavajući i zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća, a prethodno će se izvršiti izbor komisije za izbor i imenovanje i komisije za rukovođenje tajnim glasanjem. Podsjećamo, o prošle sedmice vijećnicima koji su osvojili mandat na lokalnim izborima podijeljena su uvjerenja o preuzimanju mandata. U novom sazivu općinskog vijeća Sanski most, koji ima 31 člana, najviše vijećnika imaće Stranka demokratske akcije, odnosno 13 vijećnika. To su Mustafa Avdagić, Admir Velić, Mensur Seferović, Sadin Seferović, Sanel Mahić, Admir Kadirić, Raif Karajković, Abdul Vahid Cerić, Armin Islamović, Nedim Jakupović, Muharem Šupuk, Alma Tulek i Nada Elijaš. Socijaldemokratska partija imaće 6 vijećnika. Vijećnici Socijaldemokratske partije u novom sazivu općinskog vijeća su Edvin Trožić, Sanda Čekić, Hajrudin Jakupović, Ajman Savanda, Amar Trožić i Nijaz Halilović. Nezavisni blok imaće 4 vijećnika. Budući članovi općinskog vijeća ispred nezavisnog bloka su Dževida Hasić, Mujo Sinanović, Nirzad Karamujić i Mirso Kaltak. Stranka demokratske aktivnosti ASDA će participirati sa 2 vijećnika, baš kao i Narod i pravda, a vijećnici ASDA u novom sazivu općinskog vijeća su Remzija Sadić i Sabahudin Karabegović, a Naroda i pravde Jasmin Mujačić i Jasmin Burnić. U novom sazivu općinskog vijeća Sanski most po jednog vijećnika imaće i Demokratska fronta, Savez za bolju budućnost, Naša stranka te Narodni pokret. Ferid Hođić jedini je vijećnik Demokratske fronte u novom sazivu općinskog vijeća. Jedini vijećnik Saveza za bolju budućnost je Selvir Korlat. Ispred Naše stranke nova vijećnica u općinskom vijeću je Nađa Nukić, a budući vijećnik ispred Narodnog pokreta je Amir Islamčević. Poljoprivrednici u BiH, pa tako i na području općine Sanski most, tokom protekle kalendarske godine imali su veoma snažnu budžetsku podršku koja je djelimično bila uslovljena strahom da bi zbog okolnosti pandemije virusa korona i zatvaranja granice moglo doći do nedostatka hrane. Rezultiralo je to povećanjem obima poljoprivredne proizvodnje, a o tome kakvoj podršci se sanski poljoprivrednici mogu nadati u ovoj kalendarskoj godini pitali smo općinskog načelnika Farisa Hasanbegovića. Sanski most je oduvijek poznat kao grad cvijeća i zelenila, a jedna od takvih rajskih oaza je i ona koja pripada bračnom paru Ismetu i Sadiji Palaškić u Šabića Sokaku, maloj gradskoj ulici i skrivena je od pogleda prolaznika. Svakog posjetioca ovaj mali kutak uvijek impresionira, a Palaškići kažu kako u uređivanju i kultivisanju svoga vrta pronalaze unutrašnji mir i zadovoljstvo življenja. Ovaj prekrasni vrt ispunjen je patuljastim crnogoričnim kulturama
koje su oblikovane u različite geometrijske forme, a zelena trava uvijek je pedantno pokošena i uređena. Ismet kaže kako je ljubav prema hortikulturi naslijedio od svojih roditelja koji su voljeli uređivati vrt, a on je samo nastavio tamo gdje su oni stali. Kaže kako je posebno zaljubljen u šimšir, da ga obožava ukrašavati i praviti od njega raznovrsne oblike. Mene je rahmetli otac i mati tu počeli i ja nastavio. Danas malo to izgleda drugčije. Prije se sađe na ono više ljekovito bilje oko kuće, a nije bilo živce. To sam počeo sa jednim običnim grmom i šimšir i ova, kako se zove, zelena živca, sve iz jednog grma početlo. I ovim godinama ispalo je ovako. Pa imamo, na primjer, ovo japanska ruža, jako lijepo. Ima dalije, kadifica, ruže ove domaće, magnolija, lavanda. Pa imamo više vrsta. Ja sam zaljubljenik u starinu. Ja ovo što imam, vidjeli ste, ja ne, to ne bi nipošto dao. To je sjeckalica za komušu, kako mi kažem, komuša, stabljika kukuruza. Ona je stara preko 70 godina. I sve ovdje što imam, to je, evo, to je sve, ovo za tkanje i ovo, to je staro i 100 godina možda. Uređivanje uvijek obavlja običnim makazama, te ističe kako ovaj posao zahtjeva puno truda i pažnje. Osim živice i šimšira, u vrtu ovog bračnog para raste raznovrsno cvijeće, čempresi, vinova loza, kaktusi, a tu je i drvo drenjka, divlja jabuka, grmovi ribizle i dalmatinska smokva. Ova zelena oaza nastajala je pune 4 decenije otkako su Palaškići kupili zemlju i na ovome mjestu izgradili porodičnu kuću. Trava u vrtu je uvijek uredno pokošena i svedena na istu mjeru, a Palaškić voli reći kako ga mnogi često pitaju kako uspjeva njegovati savršeni travnati tepih. I kad nema, ja se nađem posudu. Uvijek tu ima posudu. Nekad je to bilo drugčije, stvarno jeste, bio grad cvijeća. Ono i sada ima to, ali nije to. Da nije toga kakav je danas život, stresan je to, ali ovo je opuštanje. I to mi je ljubav. Sem što vole da uređuju i održavaju prekrasni vrt, bračni par skuplja stare stvari koje su nekada u prošlosti koristili naši preci. Građani Sanskog mosta su oduvijek bili na glasu kao ljudi koji vole da imaju uredna dvorišta i prostore u kojima žive. U posljeratnom periodu ova tradicija kao da se malo izgubila, ali postoje vrijedni i radišni ljudi poput bračnog para Palaškića koji ipak uspijevaju da je očuvaju. Na samom kraju večerašnje hronike pogledajte i vremensku prognozu. Danas je u našem gradu prije podne bilo pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 1 stepen, a najviša dnevna 2 stepena. Sutra u Sanskom mostu očekuje se oblačno vrijeme sa kišom i snijegom. Očekivana visina novog snježnog pokrivača u većini područja između 10 i 20, na planinama do 25 cm. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će minus 1, a dnevna 1 stepen. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne. Hladno vrijeme uz kišu i snijeg uzrokovat će probleme većini populacije. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova, glavobolje, nervoze, malaksalosti. Učesnicima u saobraćaju preporučujemo oprezniju vožnju. Neophodno je posvetiti pažnju prikladnom odjevanju i zaštititi od hladnoće, te po mogućnosti reducirati boravak na otvorenom, naročito hronični bolesnici, osobe sa respiratornim problemima, bolestima krvnih sudova, stariji i djeca.
Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.